Matija Krajinović, nekadašnji koordinator Hrvatske stranke prava sa sjedištem u Zenici. Ovim putem želim da optužim predsjednika Hrvatske stranke prava i njegovog vodstva Miroslava Paraga zbog pogrešne vođenja politike prema hrvatskom narodu u Bosni, a pogotovo u Zenici, i koja je Zenica postala grad bastion islama u Bosni. Molio sam predsjednika Paradu da promijeni politiku Hrvatske stranke prava, da priznanje Bosne i Hercegovine od Hrvatske stranke prava ide svojim tokom, kako se budu stvari razvijale. Upozoravao sam predsjednika gospodina Paragu na neke stvari koje se dešavale ovdje prije priznanja Bosne i Hercegovine kao države. Govorio sam da muslimani ipak žele da stvore islamsku državu Bosnu i Hercegovinu. Postrojbe HOS-a su oružana formacija Hrvatske stranke prava. Muslimani su ušli u HOS samo da bi dobili oružje dok oni sebi ne ostaju oružanu formaciju koja će da zaštiti taj muslimanski narod u Zenici i pretežno gdje žive većinom muslimani, i tu se ostvarili ti ogranci, podružnice Hrvatske stranke prava najviše. Otene u svakoj općini i u nekoj manjoj općini osnovana je Hrvatska stranka prava i postrojbe HOS. Kroz djelovanje HOS-a oni su željeli da imaju oružje, tako kad oni osnuju armiju, bio to zemlja Beretka, tu se malo naručali, pa su osnovali armiju i do tog naručanja oni su predasli u armiju BiH. Kroz djelovanje HOS-a događaju se teške stvari i poniženja i svašta. Alija Izetbegović je otišao u 6. mjesecu kod predsjednika Dobroslava Parage da Dobroslav Paraga prizna Bosnu i Hercegovinu kao suverenu nedjeljivu državu Bosnu i Hercegovinu, s time da će postrojbe HOS-a bit će regularna formacija armije Republike Bosne i Hercegovine. Dobijamo u 6. mjesecu 1992. godine naredbu od predsjednika Parage da postrojbe HOS-a prijeđu pod zapovjedništvo armije. Normalno, gdje je HOS bio u mjestu gdje je pretežno žive Hrvati, oni su to odbili, a gdje su bili muslimani, oni su to prihvatili. Tako, znači, ova Vaštanska regija potpuno je to odbacila da uđe u sastav armije, a ova gdje pretežno žive muslimani, prihvatili su. Zenica sama, ja kao tadašnji koordinator nisam dozvolio da uđe HOS pod zapovjedništvo armije, već sam nekako dogovorio kao u neku zajedničku komandu, da bi imali svoj komandu, da bi mogli raditi mi što hoćemo, ali da ne budemo pod zapovjedništvom armije. Kada sam došao u Zagreb, kada sam predsjedniku Parage rekao da su mi u zajedničkoj komandi s armijom RBiH, Paraga je izvršio moju smjenu i postavio je profesora Vjeslava Topalovića iz Travnika. Vjeslav Topalović, znajući da ne može to voditi sam, postavio mene za svoj zamjenik. Ja tu nisam htio ništa da radim, jednostavno prepustio stihija sama odluči koje bi u pravu. Predsjedniku sam Paragu upozoravao na to stvaranje islama. Nije mi vjerovao. Mnogo sam trošio vremena i skoro svaki tjedan sam išao u Zagreb. Svima je vjerovao, a najmanje meni.
Bio sam u pravu to i rekao sam da ćemo mi Hrvati najviše u srednjoj Bosni zato biti ugroženi zbog pogrešne vođenja politike. Upozoravao sam ga na te pogrešne izjave prema predsjedniku Hrvatske, gospodinu Franji Tuđmanu. Govorio je Paraga da Tuđman ne zna ništa, da ovo, da ono, ali ja sam rekao, gospodine predsjedniče, vi nešto znate bolje. Pred bi bio mirni predsjednik Tuđman svemoguć, ako nešto vi bolje znate, pomozite mi. Jer je pritom Hrvatsku spasio od agresora, gdje je Hrvatska napadnuta, Hrvatska krvatina, a ne da se mi razdijelimo Hrvati. Sve je najloše pričao Tuđmanu. Mene je to bolilo, ali ja sam bio tu nemoguć. Nisam mogao da od predsjednika dobije neko zeleno svjetlo da ga nešto nasavjetam i tako. Predsjednik je morao, Paraga je morao da shvati neke stvari, da je morao biti što više od Tuđmana, da savjetno surađuje, da potrebe postavi pod zapadništvo ZNG, posadašnji HV. I optužujem ga osobno zbog toga što je trebalo doći do sukoba između Hrvatske vojske i ZNG-a, ne znam baš koji je tačno odretan naziv, i HOS-a Krstačevića Dovom. Ne mogu da sebi da Hrvati mogu pucati na Hrvate. To je samo pogrešna politika i želi da bude neko i nešto predsjednik Paraga među hrvatskim narodom. Trebalo se zajednički ulagati novac u naoružanje, u sve, u Hrvatsku našu. Prvo nam treba da bude Hrvatska, a onda Hrvati i da budemo svi zajedno. NDH, ako je Paraga mislio stvoriti, trebao je stvoriti sa Hrvatima, ali je mene Paraga uporno govorio da on mogu samo sa Hrvatima, islamske vjeroispovijesti, Hrvatima katoličke vjeroispovijesti, to jeste Hrvatima islamske vjeroispovijesti, to su vaši muslimani. Ja sam rekao da nikad neće moći ostvariti NDH sa Hrvatima islamske vjeroispovijesti muslimanima. Oni nisu više Hrvati islamske vjeroispovijesti, ne su muslimani. Malo omalovažavaju me Paraga, ali je se to sad vidjelo da sam ja bio pravo. Imao je mnogo propusta i bio sam od njegove strane šikaniran, morao sam ga čekati 8 sati i tako dalje, patio od neke slave. Kada sam došao prije voda 5-6 mjeseci od Parage u Zagreb, tražili su od Sedmira Halilovića priznavanja činova koje je Ali Izetbegović obećao Paragi za potrebe HOS-a. Sedmir Halilović je odbio da prizna činove koje je Paraga dao pod izgovorom da kaže svoje tajnice da Sefera nema. Kada je Paraga uvidio u čemu je riječ, da je ovo prevareno stvaranje Ali Izetbegovića i islamskog fundamentaliste je ovdje, da je u Zenici srce islama, onda je rekao Matije, bio si u pravu, svaka ti čast, radi mjesto koje je profesor Slavko Pavlovića. Ja sam rekao da nisam ja niče igrač, da to može igrati sa mnom, ali da ću pokušati na bilo koji način da to suzbim i da se prilagodim ostvarenju Herceg Bosne.